U tijeku je skupština dioničara Aluminija DD ovdje u krugu poduzeća. Na današnjem sastanku dioničara ove kompanije na dnevnom redu je razrješenje trojice članova nadzornog odbora koje ova skupština postavlja i postavljanje novih, te ono što je možda još važnije, donošenje odluke o nastavku rada Aluminija DD. Što se konkretnih informacija sa skupštine tiče, članovi nam nisu htjeli davati nikakve informacije prije nego što skupština bude održana, ali su najavili da će po završetku ovog sastanka oko 13.30 netko od predstavnika izaći pred medije i dati izjave, reći što ima novo u poslovanju Aluminija. Inače, gledatelji koji su pratili naša javljanja i naš rad oko Aluminija znaju da su posljednje informacije o kineskoj firmi, kineskom strateškom partneru ili investitoru takve da su oni uspostavili ured u Mostaru, da su već detaljno pročešljali poslovanje Aluminija, te se u petak očekuje da će upravi predstaviti svoj poslovni plan, a onda ćemo vidjeti koji koraci slijede, što će se dogoditi sa ovih 380 zaposlenika koji su i dalje na plaći u Aluminiju, a neslužbeno doznajemo kako još kompanija ima plaće za 2 mjeseca koje može isplatiti tim ljudima. Dakle, 2 mjeseca je otprilike i rok u kojem bi Kinezi, ako su zainteresirani, trebali uložiti u Aluminij i pokrenuti proizvodnju ponovo. Studio.